Pozdrav svima. Evo me na drugoj utrci virtualnoj jači od korone. Ovaj put sam odlučio trčati uz potok Vrapčak, ali uzbrdo. Relacija je opet 10 km, odnosno 5 km u jednom smjeru i 5 km u drugom smjeru. I ovaj puta trčanje ima određene veze i sa kulturom u prometu, odnosno sigurnošću u prometu. Kako to mislim? Pa start bi mogao biti ovdje na divljem prijelazu Vrapčak, gdje smo prije točno godinu dana imali jednu preventivnu akciju zbog toga što je to najrizičniji divlji prijelaz uz potok Vrapčak vezano za željeznički promet. I za tu akciju smo dobili hrvatsku veliku nagradu sigurnosti za 2020. godinu. Divlji prijelaz je tu, ovo je nova pruga, ovo je stara pruga od Samoborčeka, ovo je Vrapčak koji ide prema Savi. Ono što je zanimljivo kod ovog potoka, da se mogu vidjeti dosta različitih ptica. Jednu sam uspio fotografirati za vrijeme utrke, ali ima je dosta zelenina i sve to izgleda jako lijepo. No, ima i dijelova koji nisu baš tako lijepi, a to je da ima dosta smeća u samom potoku i parkiranih automobila, kako na ovim mostićima, tako i sami potok, i nema izgrađenih parkirališnih mjesta, a niti pješačke ili biciklističke staze kako bi se još više poboljšala kvaliteta i ugođaj samog hodanja, trčanja ili vožnje uz taj potok. No, neovisno o tome, ima i nekoliko znamenitih zgrada, pa tu imamo jednu staru crkvu na Gornjem Vrapču, ali i jedan stari mlin koji je sad već zaštićen, koji isto tako je vezan uz potok Vrapčak. Ono što je isto tako važno za reći, da sami potok ne prati cesta cijelom dijelom relacije, jednim dijelom se ona odvaja prema privatnim posjedima, tako da jedan dio trčanja je bio i uz samu cestu bez ikakvog prirodnog okruženja, a ovo je završetak gdje je opet sve uzelenilo. Ono što je vrijedno svega toga je ne samo doći do zadnjeg odretišta autobusnog stajališta Zetovog autobusa, nego krenuti gore u šumu, pa se nailazi na planinski put koji prelazi preko tog potoka Vrapčak, ali i do slapa Perendola koji je u svako doba godine prekrasan. Nastavili se još malo dalje, dođe se do proplanka Dužinac, gdje se rade roštilji, gdje se ljudi okupljaju i provode dosta svojeg vremena, osobito ono ljetno doba kad su u gradu velike vrućine, a tu se još može vidjeti tijekom mojeg trčanja, naišao sam i na određene male špilje i jako puno zelenila i šume. Nakon toga sam krenuo nazad i cjelokupna relacija od Vrapčaka do gore i nazad je bila 10 km i 100 metara i time sam zaokružio svoju drugu utrku jače od korone od ukupno 5 kojih planiram napraviti u mjesecu svibnju. Moja poruka za kraj, svatko u prilici neka se prošeta, provoza ili istrči 10 km uz ovaj lijepi potok Vrapčak. Hvala, pozdrav!